Ta čast svatko od vas i svaka od vas morat će kroz cijelu svoju karijeru i život stalno redefinirati i stalno to imati na nekakvim čvrstim temeljima. I jedno i drugo. Ali ovdje ste stekli te temelje. U stvari stekli ste ih u obitelji. I tamo gdje ste odrasli, ovdje ste ih učvrstili. Na njima ćete stajati kao što stojite na ramenima onih divova ili titana koji su gradili Hrvatsku vojsku i koji su se u potpuno nemogućim, neparalelnim, neusporedivim uvjetima borili prvo za obranu, a onda za oslobođenje države. To je mala lekcija povijesti za koju vjerujem da su vam je vjerno i točno prenijeli tokom ovog školovanja, da ste čuli i ranije tamo gdje ste stasali i formirani, jer da je niste čuli, vjerojatno ne biste nikada ni izabrali ove poslove pozdje. Hrvatska se branila sama i oslobađala sama, u vojnom i političkom smislu. To je nešto što treba ponavljati, jer to je istina. Jednostavno je. Posebno zato što su u zadnjih 30 godina priče i narativi bili svakakvi. To je bilo prije 30 godina kada nitko od vas, obraćam se časnicima, novim časnicima još nije bio rođen i kada je svijet bio jednostavniji. Kada su stvari izgledale dugoročno nepromjenjive, kada je vladala u cijelom svijetu jedna sila i taj svijet je za nas bio s jedne strane i povoljan i isplativ i bio je jednostavniji i bilo bi jednostavnije i možda bolje za sve nas da se to tako i nastavi, da to tako bude još 30 godina. Ali nije i neće. I mi na to utjecaja nemamo, to promijeniti ne možemo. Ono što moramo kao svako inteligentno, socijalno i ljudsko biće i zajednica, moramo se znati prilagoditi. A da ostanemo stajati na onim temeljima iz moje prve rečenice. Oni nam se nikad ne smiju pokolebati. Ti temelji su čvrsti. To je obrana domovine, bez oružja i bez političke podrške. Ako ćemo priznanje Hrvatske nakon groznih žrtava 1991. godine zvati političkom podrškom, onda je to u principu i sve što smo dobili. Nikome ništa, ali ovo imam potrebu naglasiti, nikome ništa nismo dužni. Ni lijevima, ni desnima, ni Washingtonu, ni Berlinu, ni Moskvi. Nikome, posebno ne Moskvi. Gradilo se sa slanjanjem na vlastite snage u polu ilegali, bez naoružanja koje je bilo pod embargom i koje je nabavljano, ali pod nemogućim i skupim uvjetima. I danas ga nabavljamo i plaćamo još skuplje, legalno, ali barem legalno. Kao slobodna zemlja koja je integrirana u nekakve integracije kojima je sama težila. Politička podrška je bila takva da je Hrvatska od 1992. do 1995. a onda i nakon 1995. do 2000. a onda i nakon 2000. do ulaska u Europsku uniju stalno bila u nekoj vrsti nervoze, tremora, straha od toga da će zbog nečega biti sankcionirana ili gurnuta na stranu. Svi vi, svi mi koji smo to živjeli kao profesionalci, kao hrvatski patrioti, hrvatske službe, vojnici, diplomati, policajci, pa i političari, tada to moja generacija još nije bila, to pamtimo i to znamo jako dobro. Hrvatska se morala još godinama nakon oslobođenja, a oslobođenjem smatram 95. i Oluju, jer sve što je nakon toga došlo, bilo je zahtjevno tehničko pitanje, zahtjevno, ali tehničko. Hrvatska se morala boriti sa fantomom Haškog suda, na kojem su naši ljudi, neću reći generali, i generali na kraju, i generali, morali braniti sebe i Hrvatsku od izmišljenih optužnica. Izmišljenih. U tom ratu bilo je zločina, bilo je osveta i bilo je odgovornosti za njih, bilo je suđenje u hrvatskim sudovima, kad pod pritiskom međunarodne zajednice, kad i ne, ali taj put je cijelo vrijeme u svojim glavnim crtama bio čist, bio baziran na međunarodnom pravu i na onim temeljima o kojima sam govorio u prvoj rečenici, na njih se stalno treba vraćati, on je bio i ljudski, i kršćanski ako hoćete, i u skladu sa postavkama i stupovima svake ljudske vjere, svega onoga što valja, i radi čega vrijedi živjeti i vrijedi se boriti. To je hrvatski put. Nitko drugi u Europi ga nema. To nas ne čini boljim ljudima, kvalitetnijim ljudima, višim ljudima, ljudima koji su častohlepni i preponosni, koji bi se radi toga trebali uzdizati na druge narode i nacije, ali to naše iskustvo čini jedinstvenim, drugčijim. Naš pogled, našu optiku, izoštrenijom i osjetljivijom, nadam se, na neke stvari, nego što ima netko koji zadnjih 30 godina živio u miru, dosadi
i legitimnim očekivanjima koje su se u pravilu ispunjavale. Svaki puta kad promoviram nove hrvatske časnike, mi je pred očima usporedba sa drugim profesijama, liječničkim, pravničkim, inženjerskim i onim što mlade inženjere, liječnike, pravnice očekuje nakon što dodijela diplome, nakon što skinu toge i nakon što urone u monotoniju i predvidio svojih profesija. Ova vaša profesija i način života je na jedan način možda i najlinearnija u perspektivi. Ne bude li rata, ne bude li groznih stvari, skoro da možeš potpisati kako će to ići. Ići ćeš, gradit ćeš se, netko će otići u mirovinu ranije, netko će otići kao general, tih je naravno zbog piramidalne strukture sustava manje. Neki će odustati od profesije vrlo mladi i posvetiti se nečem drugom, lukrativnom, interesantnom, manje stresnom, ili manje ili više drugčijem od onoga kako su zamišljali vojnu profesiju. Sve ono što je iza nas zadnjih 30 godina i sve ono što je bilo dobro i što je iskorišteno za probitak i napredak i karijeru svakoga od vas, onih koji su bili i onih koji su već otišli u mirovinu, dobro je. I za time ne treba žaliti i ne se okretati. To je samo prošlost. Mada o prošlosti pričamo puno i reći da je to samo prošlost je možda malo i naivno, ali to je ipak samo prošlost. Hrvatska je radila, borila se da se dokaže po standardima duplo kompleksnijim i težim od svih drugih, duplo, troduplo. Hrvatska je išla u misije, Hrvatska se borila da se dokaže i pokaže da smo isti, a Boga mi i bolji. Hrvatska je ponudila svoje sudjelovanje u Afganistanu, u tome sam osobno sudjelovao prije 20 godina, baš osobno, tada kao mladi, ili ne više tako mladi, ali po rangu svakako ne mladi diplomat, vjerujući da je to dobro za Hrvatsku i da će to doprinijeti izrastanju i formiranju broja naših vojnika i časnika, i tako se i dogodilo. Sama misija je bila politički i moralni fijasko koji bi se cijeli taj kolektivni zapad kojim pripadamo trebao stidjeti, i to duboko. Nakon toga se prešlo kao mokrom krpom, kao viledom, kao truleksom, kao da se nikad nije dogodilo. Ali na to se ne osvrćam. Osvrćam se na ono što je bilo dobro za Hrvatsku i za njezine vojnike i časnike i buduće generale. A to je iskustvo, znanje i razgovor i dogovor i rad sa onima koji su nam ipak bliži od ostalih. A ti ostali idu svojim putem. To je svijet sa više centara moći, poredak na koji smo navikli, koji nestaje pred našim očima, nema ga više, a novi još nije nastao. I to su najopasniji trenuci u ljudskoj povijesti, u povijesti ljudskog društva, i to iskustvo pokazuje. Raspada se nešto, nastaje crna rupa i iz toga nekakva supernova, ili šta ti ja znam, kako se to već u teoriji, jer to niko očima vidio nije, zove. Želim vam zdravlje, želim vam da časničku čast čuvate, da bude na onim temeljima o kojima sam govorio, da ne budete ni častohlepni, ni preoholi, ni preponosni, ali da znate da dolazite iz jedne male grupe ljudi koji su imali posebnu povijest i na koji imate sve razloge biti ponosni. Onako, baš ljudski, rođački ponosni. Morao sam upotrebiti tu riječ. Živjeli i neću vam reći ostajete domovini vjerni ili ostajemo, jer to je nešto što ne provjeravamo. Prisega koju ste dali obvezuju za cijeli život. Domovini, dakle, vjerni. Živjeli.